Ja sam Karol Bukovac, dolazim iz Karlovca, imam 17 godina. A u slobodno vrijeme bavim se ice razvankerom. Ice road downhill je sport u kojem se četiri trekača spušta na zaleđenu stazu uz veliku brzinu koja ide do 80 km na sat u direktnoj borbi za dvije pozicije koje ih vode dalje u daljnje natjecanje. Pa od onoga od čega je krenulo oko 2000. godine, sad je to već postao jedan od sportova koji se jako, jako prati u Americi, u Rusiji, u Finskoj i u takvim nekim državama gdje je više hokej popularni sport. Tamo čak postoje već sada i reprezentacije koje se same financiraju, znači sportaši tamo nemaju nikakve sponzore, već samo je to organizirano poput reprezentacije i vidi se veliki pomak stvarno u tome kako napreduje taj sport. Pa zapravo cijela ova priča je počela tako da sam igrao hokej i od tud mi klizačko znanje koje sada imam i zbog čega se mogu spuštati tamo. Od uvijek sam bio uz led i stvarno sam volio to, obožavao sam i hokej, volim ga i danas i zato sam još kao mali učio klizati i sad samo jače i jače. Pa ja sam taj sport prvi puta vidio kada su bile kvalifikacije za njega u Zagrebu. To je bilo 2011. A tada sam bio premlad za to, pošto je dobna granica 16 godina. Ali već tada sam znao da bi jednog dana mogao nastupiti tamo. I pratio sam to preko Red Bull TV-a i prošle godine sam došao na ideju da se malo aktiviram u tome. Sve je počelo zapravo kao moje ideje i predstavljanje mojim prijateljima tog sporta na klizanju, kada smo iz Zezancije došli tamo i pričali o tome. Dogovorili smo se da bi mogli zalediti stazu. Našli smo savršenu lokaciju, pošto je Karlovac okružen parkovima, točnije centar Karlovca, i rekli smo zašto tamo ne bi iskoristili taj snijeg i tu hladnoću i zaledili svoju stazu, te se spustili na njoj. Staza i nije bila toliko savršena, pošto se nije toliko savršena staza zaledila, ali nama je bila u srcu draga i ponosni smo na nju. Pa u Hrvatskoj je dosta teško trenirati taj sport, zato što staze za to ne postoje, a led je dosta ograničen u Hrvatskoj, pošto postoji sad par dvorana koje se nalaze u Hrvatskoj, da imaju led više od 2-3 mjeseca godišnje. Pa onda ja se pripremam najviše na rolama po ljeti i naravno ovih par mjeseci zimskih na ledu koji je u Karlovcu, na primjer, od 12. do 2. mjeseca ili 3. Pa uglavnom vježbam šprinteve koji su stvarno najbitniji u ovom sportu, zato što treba što prije proći tih 400 metara ili koliko već staze, naravno ovisi o stazi. I to je najbitniji dio ovdje, ali svakako pokušavam slagati neke prepreke, znači radim skokove ili basanja pa da se što prije dižem i tako neke stvari kako bi bio spremniji na ono što će mi se dogoditi na stazi. Natjecateljska sezona Ice Cross Downhilla sastoji se od utrka Riders Cupa i elitne svjetske serije Red Bull Crashed Ice. Pa zapravo najveća razlika je u tome u broju bodova i u tome kako se zapravo organiziraju utrke. Riders Cupovi su zamišljeni kao utrke koje su
stvorene od sportaša do sportaša. Znači, to rade zapravo sportaši koji se time bave profesionalno i onda odlučili su napraviti utrke. A Red Bull Crash Dice je više organizacije Red Bulla i održava se u nekim svjetskim metropolama, dok je ovo većinom na skijalištima. Za Karla, premijerni susret s Riders Cupom bila je utrka u austrijskom Wagrain-Kleinarlu, nedaleko Schladminga. Od cijele one priče da smo mi napravili stazu, a puno toga je prošlo do ove utrke i bilo je tu i nekih objava o nama, o mojoj ekipi i meni. A i na kraju me Red Bull podržao u tome, a odlučili su me poslati tamo i kada sam tamo došao, jednostavno nisam mogao dočekati prvi spust i kada sam tamo došao baš na stazu, imao sam stvarno vidjeti nešto posebno za mene, to je da sam se u godinu dana od moje staze u Karlovcu našao do toga da sam pored svjetskog prvaka i da se spuštam pored njega, sa istim ciljem smo tamo. Pa konkurencija je bila velika, natjecatelj je bilo stvarno puno i to je jedna od najvećih utreka Ice Race Downhilla do sada, a sa ženskom konkurencijom i muškom zajedno bilo je oko 200 natjecatelja. A ja sam završio 20 juniorskoj konkurenciji. Naravno, bilo je puno padova, pošto nisam naučen i bio baš na takve staze, ali u sve treninge koje su se tamo održavali, ja sam zadovoljan kako je prošla utrka i kako su prošli treninzi. Konkurencija je bila izuzetno jaka i Karlo se našao u društvu najboljih svjetskih klizača. Pa svakako prošlogodišnji svjetski prvak Cameron Naz je nastupio, onda lider sadašnje ljestvice Marko Dalago isto, to je bila i utrka pod organizacijom njegovom. A nastupili su i još brojni ljudi iz top 10, top 32 ili top 64 i zapravo veliki dio svjetske elite u tom sportu je tamo nastupio. Što je zapravo najprivlačniji dio ovog sporta za mladog klizača iz Karlovca? Pa i same brzine koje idu do 80 km na sat i to na klizaljkama su mi oduvijek zadavale poseban žar u očima, što mi je jako zanimljivo. I sve te prepreke koje tamo prolazim su mi isto vrlo zanimljive. Ja sam treći Hrvat koji je nastupio na nekoj utrci svjetskog kupa, ali trenutno sam samo ja tamo. Od tih svjetski poznatih sportaša, Karlu je najveći uzor. Pa uz Camerona Naza, koji je naravno svjetski prvak, a uzori su mi braća Kroksal i Mirko Lati, koji je prošlogodišnji juniorski prvak. Pa se u njemu nalazim, ipak pošto sam ja dio mlađe generacije tog sporta. Pa svakako bih se htio zahvaliti Red Bullu, koji je podržao cijelu ovu priču i bez kojeg ne bi stvarno bilo ničega od ovog. A od trenutka kada sam im poslao poruku, točno mail s videom, oni su bili oduševljeni. I stvarno mi se sviđala ta priča, pošto Hrvata nije bilo tada. Pa svakako ja se vidim na što više utreka. Ja bih htio nastupiti na što više utreka sljedeće sezone. A svakako bih se htio vratiti u Austriju, pošto je to utreka na kojoj sam prvi puta bio, ali mislim da bi bilo lijepo i da nastupim, na primjer, u Francuskoj na Red Bull Crash Dice-u, koja je sada sljedeća utrka u svjetskom kupu, ali i ove malo sjeverne zemlje me zanimaju, poput Finske ili Rusije.